Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhakti Yoga centru. Uživo i virtualno, Nina i Natarač, dobrodošli. Pozdrav svima koji nas pratite preko Facebooka. Okej. Moram još malo pomaknuti, da ne budem impersonalan jer mi je to i tema. Ispričavam se. Ok, nastavljamo nakon duže stanke, skoro mjesec dana ili malo manje, sa serijalom Urbani mistik i nastavljamo temu vodstvo za doba više svjesnosti. Ovo je predložak. Neke teme o kojima govorim ne pišu u ovoj knjizi, već su možda povezana sa nekim drugim dijelovima učenja Veda i možda nekim mojim vlastitim promišljanjima i izazovima u smislu promatranja života i svijeta, ali su u kontekstu teme o kojoj govorimo. Dakle, vodstvo za doba više svjesnosti je tema motivirana i potaknuta prekrasnom knjigom u dva toma. Bhakti Tirtha Swamija je koji je jedan od mojih divnih uzora. Iako je knjiga izvorno pisana za vođe, odnosno za osobe koje imaju neku lidersku poziciju ili poziciju vođe, već sam u prvom predavanju objasnio da je na neki način naš život u našim vlastitim rukama. I moramo naučiti biti kapetani vlastitog života koji navigaju kroz bure i oluje i bonace i maestrale i tako dalje, različite vrste životnih okolnosti. I u tom smislu ja vjerujem da može biti aktualno jer čekajući da netko ko okupira poziciju lidera ili vođe usvoji ovo znanje i postane vođa u skladu sa višom svjesnošću ili potaknuti višom svjesnošću možemo izgubiti nekoliko života, ali u konačnici nitko nas ne sprečava da vlastiti život vodimo u skladu sa načelima više svjesnosti. I u tom smislu vjerujem da je relevantno. I danas bih pričao o nesebičnom služenju kao putu isceljenja, individualno i globalno. Zapravo, govorit ću nešto i o razlici između impersonalizma i personalizma. Iskreno, htio sam staviti drugačiji naslov, ali želim pokušati biti afirmativan i baviti se onim što je zapravo pozitivna. I kako iznaći načine da život živimo pozitivno. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, autor i prevoditelj izvornih vedskih klasika i pokretač ili osnivač, utemeljitelj je pravilna riječ, duhovnog pokreta za transformaciju svjesnosti koji je poznat također kao Hare Krishna pokret, je te drevne pojmove koji se bave duhovnošću iz perspektive vedskog znanja preveo na vrlo pragmatičan jezik. I stoga je bhakti koje je na engleski preveo kao devotional service, mi prevodimo kao predano služenje ili služenje u ljubavnoj predanosti. I ponekad se pitamo zašto je to toliko često istaknuto u njegovim prijevodima i također u njegovim predavanjima i također u njegovim osobnim podukama vlastitih studenata ili učenika dok je kročio zemljom, možemo tako reći. I u biti možemo reći da Radhanath Swami jednom izjavio da citirajući Prabhupadinog učitelja,
da u ovom svijetu svega ima u izobilju. Jedino što nedostaje je nesebično služenje. Tog jako puno manjka. Zašto je to važno? Zato što je to put isceljenja za svako živo biće. Posebno ćemo se ovdje, kad diskutiramo o ovim temama, fokusiramo se na živa bića utjelovljena u ljudskim tijelima, jer je to na neki način naša realnost i možemo reći da u ljudskim tijelima smo skloni ugrožavati egzistenciju drugih živih bića, dok najčešće druga živa bića ne ugrožavaju našu egzistenciju. To je zanimljiv paradoks. Dakle, u ljudskom obliku života imamo na raspolaganju resurse ili alate u kontekstu mogućnosti ekspanzije svjesnosti puno veće nego u drugim životnim vrstama, što znači da se nekako prirodno nameće zaključak da bi ti alati trebali biti nešto što nam omogućava onda i kvalitetnu egzistenciju i prosperitet. I prosperitet za sveopće dobro. Ali nerijetko zloupotrebljavamo te alate za sebičnost koja je uzrok ugrožavanja egzistencije ne samo pripadnika naše vrste, jer jedni drugima ugrožavamo egzistenciju, već je također i način ugrožavanja egzistencije drugim živim bićima u drugim tijelima. I problem nastaje zapravo iz impersonalnog shvaćanja života i svijeta. A što to znači i zašto je to važno? U 12. poglavlju Gite Arjuna postavlja pitanje o osobnom i neosobnom. Postavlja pitanje koja metoda duhovnog uzdizanja ili spoznaje je vrijednija ili važnija. Da li direktni put ili put osobnog povezivanja, što u konačnici je značenje riječi yoga, ili neosobni put ili posredni put. Dakle, imamo neposredni direktan put i posredni put gdje promatranjem života i svijeta pokušavamo doći do razumijevanja ili spoznaje o tome da smo duhovno biće i da smo dio duhovne cjeline, možemo to tako reći. I u biti vede objašnjavaju ili duhovna znanost vede objašnjava da je to najsuptilniji oblik sebičnosti. Jer ignorira postojanje vlasnika, kontrolora, upravitelja. To su manje važne kategorije božanske prisutnosti, najdivnijeg prijatelja, dobronamjernika, najdražesnije osobe. I kad govorimo o duhovnosti, čak i kad govorimo o duhovnosti, nerijetko imamo problem s tim da u diskursu o toj temi spominjemo personalni aspekt Boga. Već nam nekako lakše nam se nositi sa impersonalnim shvaćanjem i prihvaćanjem impersonalnog. Ali zašto je važno da postoji personalno? Zbog toga što u nedostatku personalnog pristupa mi prihvaćamo vrlo lako tendenciju ili sklonost ka impersonalnom, a to znači iskorištavanje drugih. Dakle, to je suprotno od nesebičnog služenja. I u tom smislu, veliki učitelji u duhovnoj znanosti, posebno duhovnoj znanosti koja je povezana sa vedama ili s vedama, nas upozoravaju da je zanemarivanje tog personalnog koncepta zapravo najsuptilniji oblik sebičnosti, kao što sam rekao, gdje opet stavljamo svoju potrebu
na prvom mjestu u odnosu na druge. I upravo to stalno stavljanje sebe u centar i svojih potreba u odnosu na druge je uzrok svih vrsta konfliktnih situacija s kojima se susrećemo i svih vrsta eksploatacija s kojima se susrećemo. Nažalost. I u konačnici je najveća bolest s kojom se muči živo biće. Mi poznajemo bolesti tijela, grubog tijela i prepoznajemo bolesti grubog tijela i bolesti suptilnog tijela, ali propuštamo razumjeti, čak i ne poznajemo, bolesti suptilnog tijela nisu dovoljno istražene, ali bolesti duše ne poznajemo uopće. Zašto je važno razumjeti i što je bolest duše? Zbog toga što mi jesmo duša zapravo. Mi nismo Fiat, Volvo, Opel, Volkswagen, dakle nismo vozilo, nismo tijelo, već smo vozači tog tijela. I zanemarujući vlastiti identitet, nažalost, razvijamo tendenciju zanemarivati identitete drugih živih bića. I stoga se javlja vrlo duboko ukorijenjena tendencija za impersonalnim. A impersonalno možemo zapravo prevesti, kako biste preveli impersonalno? Koji bi bio sinonim za impersonal? To nije hrvatska riječ. Neosobno. Što bi to značilo u praktičnom smislu, životnom smislu? Ako netko od vas stigne brzi prst nakucat, slobodno možete, vi koji nas pratite preko Facebooka. Malo da vas uključim, da ne bude samo da ja pričam, a vi spavate. Prije godinu dana, ili možda čak i više, sam držao predavanje na temu duhovni personalizam. I personalizam sam preveo kao uviđavnost. Impersonal znači sve slučajno. Ok, uviđavnost znači uvidjeti, od glagola uvidjeti. Uviđati, uviđavnost. Impersonalno bi značilo negiranje nečeg postojanja. Dakle, suprotno od uviđavno je neuviđavno, što znači da ignoriramo tuđe potrebe, a to znači da ignoriramo tuđe postojanje. Zapravo i svoje postojanje. I upravo to. I u konačnici djelujemo protiv vlastitog interesa. Jer interes atme je da je uvijek u personalnoj vezi sa izvorom sveg što postoji, a to je zapravo objekt naše ljubavi, meditacije, objekt našeg služenja, voljenja. Služenje je u biti vrlo praktično prevedeno glagol voljeti. Jer kad kažemo voljeti, onda to može biti tumačeno na različite načine. Kad kažemo služiti u ljubavi, onda to znači vrlo konkretno djelovanje. I čim nekog služite u ljubavi, to znači da sebe stavljate u, ne znam hrvatsku riječ, na drugo mjesto, u sekundarnu I plan. poziciju. Kako? I drugi plan. U drugi plan. Dakle, služenje znači da objekt ljubavi stavljamo u centar, u prvi plan. I zato nam je potreban objekt ljubavi koji je univerzalan i koji je postojan, trajan, vječan, nepromjenjiv. I to je Bog. Ponekad diskutiramo o tome da li Bog postoji ili ne postoji. I u par navrata sam rekao, ovdje se ne bavimo tom temom. Ovdje a priori prihvaćamo da Bog postoji, ali možemo pričati i ne znam iz koje perspektive, epistemološki ili kako god se bavi temom, da li Bog postoji, zašto postoji, koja je potreba za Bogom i tako dalje.
I općenito to pitanje da li Bog postoji je još jedan oblik impersonalizma. Dakle, hedonizam prirodno stvara aroganciju, odnosno arogancija ili lažni ego su dva sinonima koja možemo povezati. Osoba koja njeguje hedonistički pristup životu prirodno povećava različite vrste imenovanja i osjećaj lažnog identiteta i prirodno zanemaruje druge, ignorira postojanje drugih, a to je zapravo arogancija, demonstracija arogancije u praktičnom smislu. I to je najveća bolest koja muči čovječanstvo. Ta bolest je uzrok svih problema s kojima se čovjek susreće. I stoga kada govorimo o duhovnosti, onda ne možemo isključiti pojam Bog. Koliko god se to nekom sviđalo ili ne sviđalo, a to onda znači da diskutiramo o tome da mi jesmo božanski, ali mi nikad nismo Bog, niti ikad postajemo Bog. Mi smo mali Bog. Što znači da imamo kvalitete, duhovne kvalitete, ali kvantitativno živo biće je Anu, što znači malo, malo sićušno, Bog je neograničen. Na koji način se očituje naša sićušnost? Kroz svakodnevno promatranje vlastitog života i života drugih ljudi i živih bića koje nas okružuju možemo vidjeti na praktičnim primjerima koliko smo mi zapravo beznačajni i koliko unatoč nevjerojatnoj količini potrebe za kontrolom nemamo zapravo sposobnost kontrole. Ne možemo čak niti kontrolirati fiziološke funkcije vlastitog tijela, da ne govorimo o umu. To su izazovima s kojima se prosječan čovjek susreće, ali postoji snažna tendencija potrebe za kontrolom, za vlasništvom, za pozicijom uživatelja i kontrolora. I puno puta smo diskutirali ovdje u ovom forumu o toj zanimljivoj psihološkoj uvjetovanosti živog bića, tjelesnošću, čija prirodna potreba za ljubavlju je neosporna i to je sastavni dio našeg postojanja. Ali nikad i nikad ta potreba ne može biti zadovoljena kroz mentalitet eksploatacije. Nikad. I jednako tako ta potreba nikad ne može biti zadovoljena na tjelesnoj razini. Koliko god je tijelo dobar instrument s kojim možemo prevoditi kulturu nesebičnog služenja, ali ako promatramo druge osobe kao tijela, to znači da imamo nesavršenu viziju realnosti, a nesavršena vizija realnosti znači da je nepostojana. Jer tijela se mijenjaju i ne možete imati interakciju s tijelom jer je tijelo neživo. Imate interakciju sa osobom koja nastanjuje tijelo i dok god je osoba prisutna u tom tijelu, možete imati interakciju s osobom. Kada osoba više nije u tijelu, ne maštate o interakciji sa mrtvim tijelom, zar ne? Već se sjećate, u sjećanju su vam žive interakcije sa živom osobom. I to s jedne strane nije tako teško za razumjeti, ali s druge strane je to vjerojatno najveći izazov za uvjetovano živo biće zbog toga što osim što nam je potrebna ljubavna razmjena, potrebno nam je također ili potreban nam je osjećaj identiteta. Jer ako mi nismo osoba, kako možemo imati razmjenu s drugom osobom? I u nedostatku duhovnog znanja najlakše se čini i najprirodnije da prihvatimo tijelo kao identitet. I puno puta sam to objašnjavao i različite uloge koje provodimo kroz medij tjelesnog poistovjećenja. I problem je ponovo
što su potrebe za ljubavlju, potrebe za slobodom, potrebe za istinom, duhovne potrebe živog bića. A te potrebe ne možemo ostvariti na razini uvjetovanosti identitetom tijela. Dakle, moramo najprije dostići oslobođenje. To je prva stvar. Sloboda je prva stvar. A slobodi ili prethodi ili sloboda uključuje, možemo to tako reći, spoznaju svog identiteta. Tko smo stvarno mi? I kad spoznamo tko smo mi i kada afirmiramo taj identitet i počinjemo djelovati u skladu s tim identitetom, onda prirodno možemo vidjeti da i duhovni identitet drugih živih bića i možemo se povezati na duhovnoj razini. I tada različitosti ne postaju problem, niti ostaju problem, već dapače, različitosti su obilje, možemo to tako reći. Što znači da prepoznajemo da tjelesne različitosti ne znači da postoji potreba zbog te različitosti za konfliktima, sukobima, iskorištavanjima, strahovima, osjećajem ugroženosti itd. itd. Dakle, to su sve pogledi na život i svijet koji nastaju iz tjelesnog poistovjećenja. Stoga kada osoba spozna svoj duhovni identitet u odnosu s Bogom i jednako tako identitet drugi živi bit će u odnosu s Bogom, onda možemo razumjeti da postoji nešto što je trajno, nepromjenjivo, vječno, postojano. I u tom kontekstu nema straha da će se nešto promijeniti. Imamo, baš je Adika, kolegica Adika nedavno komentirala, da je pročitala jedan naslov, suđenje, odnosno brakorazvodna parnica dvoje slavnih poznatih ljudi. I onda nešto što je bilo ljubav, sad sudionici parnice se jedno drugom obraćaju kao gospodin taj, taj, gospođa taj, ta. Što znači da je pukla ljubav. Zar ne? Nekad je bila velika bliskost. I nažalost, ta bliskost je, s obzirom da nije bila temeljena na nečem što je trajno, nepromjenjivo, postojano, je dobila drugačiji kontekst, odnosno potpuno suprotni kontekst. Više nije bliskost, već je sad konflikt, sukob, koji zahtjeva, kako bih to rekao, intervenciju nekog arbitražnog tijela, možemo ga tako nazvati, ili suda, koji će kroz izjave svjedoka i tako dalje utvrditi tko je kriv, tko je prav. U konačnici, nešto što je trebalo biti ljubav i nešto što čak i nerijetko u ceremonijama, kako bih to rekao, demonstracije te ljubavi okitimo sa zavjetima koji najčešće u sebi sadrže i u dobru i u zlu. Ali, nažalost, životne iskustva pokazuju da nešto za što smo vjerovali da će biti do kraja u dobru i zlu, vrlo lako prestaje biti to. I ne trebamo se čuditi tome. To je zapravo u izvjesnom smislu prirodno. Jer mi svoju duhovnu potrebu projiciramo na tjelesnu prolaznu razinu. I čim se izmijene okolnosti, mijenjaju se naši osjećaji, mijenja se naš sustav vrijednosti. A okolnosti se mijenjaju, jer je na materijalnoj razini sve nepostojano, odnosno sve je sklono promjeni. Međutim, kada je naš sustav vrijednosti temeljen na vječnim duhovnim principima, a tri aspekta tih duhovnih principa su, tri temeljna aspekta su, dakle, vječno postojanje, znanje
i Ananda, Sat Chit Ananda. To su tri kategorije koje definiraju vječnost, možemo to tako reći. Koje kategoriziraju nešto što je stalno i nepromjenjivo, duhovnu realnost. Dakle, duhovna realnost, krivo sam rekao, vječnost, znanje i Ananda, rekao sam da kategoriziraju vječnost, zapravo kategoriziraju duhovno. A duhovno znači trajno, nepromjenjivo, stalno, postojano. I to razumijevanje je nužno kako bismo mi vlastiti život vodili ispravno, odnosno kako bismo ostvarili najveći kapacitet ljudskog oblika života ili najveći potencijal ljudskog oblika života, i jednako tako bi to zapravo bio sustav vrijednosti koji bi bio nužan za one koji okupiraju poziciju ili koji igraju ulogu vođa u svijetu i društvu. Nećemo se previše baviti tom kategorijom, zato što nemamo preveliki utjecaj na to, ovako, iz fotelje. Imamo utjecaj u kontekstu rada na sebi i postizanju vlastitih pobjeda, unutarnjih pobjeda i vlastitih transformacija. Sjećamo se svi, ili jako poznata izjava Mahatma Gandija, budi promjena koju želiš vidjeti u drugima ili u svijetu oko sebe. Ti budi ta promjena. Ti budi taj mali kotačić, mrvica koja će se zakotrljati i polako postati velika kugla koja valja sve. To je moguće. Kroz različite aspekte životnih putovanja različitih velikih osoba u ovom svijetu, i zato ih nazivamo velikima, jer su učinili nešto jako značajno u kontekstu, ponajprije u kontekstu žrtvovanja za neki viši cilj, od kojeg mnoge generacije ljudi imaju dobrobit. I vjerojatno je ta izjava Mahatme Gandija temeljena na njegovom vlastitom iskustvu. Imate nekog stričeka sa nekog sela u ogromnoj zemlji Indiji, koja je zapravo kolonizirana i koji zbog nekih svojih stava provodi vrijeme u zatvoru u Južnoj Africi, i onda počinje post glađu, odnosno protest glađu, pa zatim polako na temelju nekih razumijevanja duhovnog znanja započinje neku tihu revoluciju, možemo da tako reći. I jednom ta osoba postane dugovječno poznata i slavna. Jer je učinila neku žrtvu za neki viši cilj. I u tom smislu, promatrajući živote velikih ljudi koji su učinili takve žrtve, možemo razumjeti kako kada mi pokrenemo promjenu u sebi, to može širiti krug utjecaja i poticati promjenu u drugima. I često govorim o tome i podsjećam, zamislite kako bi svijet izgledao kada bi s ljubavlju i poštovanjem, personalno, uviđavno, pokušavali biti sluge jedni drugih. Ušao sam danas u zgradu prije sat vremena i ni stepenice se spuštao dostavljač Volta. I jako ljubazno me pozdravio. Dobar dan. I ja sam bio ushićen, jer obično ljudi, čak i susjedi koji žive u ulazu, ne znaju tko je tko u ulazu i propuste pozdraviti jedni druge. Čim je veća zgrada, to je češće. A što reći o nekom ko samo kratko navratio zgradu da bi obavio dostavu kao dostavljač Volta ili nešto. I ja sam bio istinski dirnut i zadivljen tom gestom, koja je oblik pristojnosti, možemo to tako reći, ali je i oblik uviđavnosti, odnosno personalnosti. To znači da prepoznajem da je ispred mene osoba, ne ignoriram postojanje osobe, već komuniciram.
I u tom smislu, kad govorimo o impersonalizmu i personalizmu, onda je upravo to to. Impersonalizam znači ignoriranje vlastitog postojanja, ignoriranje postojanja Boga, prije svega ignoriranje postojanja Boga, ignoriranje postojanja drugih živih bića u odnosu s Bogom i ignoriranje vlastitog postojanja u odnosu s Bogom. Što znači da mi zapravo želimo poziciju Boga, jer živimo u uvjerenju da ćemo na taj način biti sretni, jer nam ta pozicija može osigurati zadovoljenje želja i potreba. Ta pozicija nam može osigurati poziciju moći i utjecaja, poziciju kontrole, poziciju vlasništva, a samim tim i poziciju zadovoljenja želja. I u biti živimo u iluzornom uvjerenju da je to način na koji možemo dostići iskustvo anande ili radosti ushićenja, a iskustvo anande možemo dostići jedino kroz ljubav, a ljubav funkcionira kroz djelovanje, kroz radnju, voljenje, a voljenje znači nesebično služenje. I nesebično služenje je zapravo najviša razina personalizma, odnosno najviša razina uviđavnosti ili percipiranja postojanja drugih. E sad, kad diskutiramo o ovim temama, uvijek ponavljam i tu poantu da to ne služi tome kako bismo kroz ove informacije analizirali druge i njihovo krivo postupanje i njihovim personalizam, već kako bismo analizirali sebe i vlastiti impersonalizam. Jer čak i da cijeli svijet djeluje na impersonalan način, ne moramo mi biti impersonalni. Mi možemo biti, mi možemo izabrati put kojim se rijeđe ide. Birati put personalizma, a to znači da će se dogoditi nerijetko da neće biti prepoznato da smo personalni, da će biti iskorištavano to što smo personalni. Na koji način? Na način da netko konzumira vaše služenje, a nema reciprociteta, nema uzvraćanja u istoj mjeri. Ali u konačnici ne trebamo biti uznemireni zbog toga što to ne bismo trebali raditi, odnosno primjenjivati kulturu nesebičnosti, ne bismo trebali zbog toga da bismo bili prepoznati i dobili nešto za sebe, već zato što to je ispravno. I kako kaže majka Tereza, ako djeluješ na taj i taj način, ljudi će misliti da to radiš iz ovog i onog razloga. Nema veze, djeluj i dalje na taj i taj način. Ako pokušavaš služiti, ljudi će misliti da si motiviran nekim sebičnim ciljem. Ako pokušavaš biti iskren i dobar, ljudi će misliti da to radiš zbog nekog skrivenog plana. Bez obzira što ljudi mislili, ti djeluj na taj način, jer je to ispravno. I neka rana zaključuje, u konačnici to nikad i onako nije bilo između tebe i svih njih, nego između tebe i Boga. Dakle, ako netko drugi prema kome ja želim nastupiti sa stavom personalizma ne razumije da je vječni djelić Boga, to ne mora značiti da i ja trebam živjeti u istoj iluziji o sebi i o drugima. O tome se radi. I da, to je jako teško, to nije lako, nije jednostavno, nije jeftino, ali s druge strane je skroz prirodno za živo biće. I kada se samo malo uvježbamo u takvom djelovanju, vidjet ćemo kako to privlači nevjerojatnu količinu blagoslova i božanskog upunomoćenja koje je u konačnici nužno da transcendiramo vlastitu uvjetovanost ili da transformiramo vlastitu uvjetovanost. I u tom smislu možemo reći da je zapravo nesebično služenje uistinu put isciljenja za svako individualno živo biće, za globalno sva živa bića i za svijet. Jer osoba koja djeluje u stavu služenja, u raspoloženju služenja, ona prirodno napušta mentalitet konzumenta, uživatelja, kontrolora, vlasnika i djeluje kao sluga nesebične ljubavi zato što je povezana sa neograničenom količinom ljubavi i nesebičnosti. Neograničenom količinom. I u
biti kada bismo sve aspekte našeg života obojili u raspoloženje kulture nesebičnosti, svijet bi bio drugačije mjesto, definitivno. Naša komunikacija, zapravo svi aspekti interakcija s drugima, kada bi bili obojeni tom energijom, tim raspoloženjem, bi zapravo kreirali jako pozitivno, konstruktivno ozračje u kojem se nitko ne bi osjećao zanemaren, zakinut, oštećen itd. itd. I iako izgleda da je to jako težak posao, ali u konačnici to je put isceljenja za nas ponaosob. Stoga možemo pokušati i vidjeti što će se dogoditi. Koji god aspekt života uzmemo, dakle naš privatni život, najbanalnije životne aktivnosti koje obavljamo, profesionalni život, interakcije s ljudima u bilo kom kontekstu, možemo iskoristiti kao učionicu, vježbaonicu kulture nesebičnosti i vidjeti kako to funkcionira. Vidjeti da li se događa promjena. Moje osobno iskustvo je da se promjena događa i u onoj mjeri u kojoj se damo u to, u toj mjeri će biti i rezultat veći. Rezultat znači da ćemo se mi osjećati duboko povezani s Bogom, a to onda donosi najdublje iskustvo radosti i mira. Isto tako ćemo doživjeti taj rezultat u kontekstu da se naše vlastito iskustvo reflektira na druge, da ih potiče u istom smislu. Znači, kad dođete ovdje, možete razmišljati o tome kako djelovati u duhu kulture nesebičnosti. Kad dođete na radno mjesto, kad dođete u okruženje obitelji, prijatelja, susjeda, bilo koje situacije u kojoj se nađete, možete osvijestiti i razmišljati kako u ovoj situaciji mogu biti instrument kulture nesebičnosti. To je način da se svi individualno iscijelimo i da se cijeli svijet iscijeli od bolesti impersonalnog iskorištavanja jednih drugih. Jer, razumijete, ako prepoznamo da je svako živo biće djelić Boga, Bog je apsolutno biće koje je najdivnije, koje je savršeno, i savršenstvo Boga se očituje u sposobnosti da korespondira nesebično u ljubavi prema svakom živom biću. Često to govorim, da konzumirati energiju Boga, a ignorirati njegovo postojanje je impersonalizam. Dakle, to je negiranje postojanja Boga. Znači, mi konzumiramo sve resurse koji su nam dostupni. Kisik, zrak, sunce, mjesec, kišu, što još, hranu koja nastaje zbog interakcija ovih prirodnih čimbenika sa zemljom, sjemenom, hrana koja nam je nužna da bismo živjeli. Dakle, negiranje na koji način ta hrana postaje hrana i otkud su sastojci za sve što nam je potrebno u životu je impersonalizam. To znači, jednostavno smo toliko fokusirani na sebe i koncept ja i moje, da ignoriramo sve ostalo oko sebe. Koji je najveći paradoks? Da to činimo zbog toga što mislimo da ćemo na taj način dostići iskustvo anande, sreće, zadovoljstva. Jer ako dijelim s nekim, onda što će ostati meni? Ako mi neko uzme mogućnost koju ja sebi želim priskrbiti, što će ostati meni? Biću skraćen za to nešto. Ako jedan podijelim na nekoliko, taj jedan više neće imati taj opseg koji ima, nego će biti smanjen. Biću manje moćan. Što znači da ja živim u uvjerenju da će meni biti skraćena mogućnost zadovoljstva. A ja imam potrebu za neograničenim zadovoljstvom. I na taj način, zbog krivog uvjerenja, mi zapravo nanosimo štetu sami sebi i svima oko sebe u biti. Kada osvijestimo da je svako živo biće djelić Boga i da je stoga prekrasno i divno
I kada svjestimo da interakcija s Bogom i drugim živim bićima, kada se ne konzumira na način da iskorištavamo, već na način da dajemo, služimo, da smo tu, potpora, oslonac, podrška ili tako dalje, onda osjećamo kako se puni naša crna rupa, prazna vreća se polako puni. I što više služimo, ta vreća postaje punija. Ta rupa postaje ispunjenija i postaje čaša koja se prelijeva. I to je zapravo euforično iskustvo. Ali problem je u tjelesnom poistovjećenju. Čim se poistovjetimo s tijelom i ulogama tijela, automatski smo, nažalost, zaraženi mentalitetom impersonalizma, odnosno sebičnosti, hedonizma i tako dalje, arogancije i svega ostalog. I to su sve zapreke koje nas sprečavaju da kušamo nektar života, nektar sa vječne fontane ljubavi. Iz vječne fontane ljubavi, možemo to tako reći. I stavlja nas u poziciju škrtog grabežljivca koji stalno ono, our precious, my precious, my our precious, my precious, da, neko ko stalno strahuje i, ili da će nešto izgubiti i stalno ima poriv da otima onima koji, za koje misle da su postigli ono što bi njemu donijelo sreću ili zadovoljstvo. Ili osjećaj tuge, zavisti, ljubomore prema onima koji imaju nešto što mislimo da bi nama donijelo sreću. Ali duhovnom biću ništa materijalno nikad ne može ispuniti potrebu za srećom i radošću, jedino duhovno. I duhovno je ljubav, a ljubav se očituje kroz nesebično služenje. I stoga, dragi duhovnjaci, aspiranti na putu duhovnosti, mantre, tantre, puđe, molitve, askeze, pokore, ako ne donose plod u obliku želje da služimo druge, su beskorisne skroz. Mi možemo graditi svoj ego kroz to. O, kako sam samo napredan. O, kako sam samo duhovan. Ali ako smo stalno u strahu, ako imamo potrebu biti neiskreni, nepošteni, lagat, krast i tako dalje, da bi si priskrbili nešto što nam zapravo ne pripada, onda koja korist od duhovnosti, koja korist od konačnice ljudskog oblika života. Ljudski oblik života je namijenjen za to. I to je najveća postignuća. Postignuća mjerena parametrima gune strasti nisu postignuća. To je samo iluzija. Postignuća mjerena parametrima šuda satve, višuda satve, čiste vrline, to su postignuća. I ta postignuća Bog osobno opisuje u 12. poglavlju Bhagavad Gita, drugi dio tog poglavlja, od 14. teksta do 21. gdje opisuje koja osoba mu je jako draga. I stoga to treba biti naša aspiracija životna. Da steknemo te kvalitete koje će nas učiniti dragima Bogu. Iz toga Prabhupada često govori, ne pokušavaj vidjeti Boga, pokušavaj djelovati na takav način da Bog poželi vidjeti tebe. Gdje je Bog, neko mi se pokaže ako postoji. Jer veliki ja želim dokaz. To tako ne funkcionira. Stoga, kad govorimo o duhovnosti, moramo govoriti o Bogu i moramo govoriti o služenju Boga. Moramo govoriti o tome da biti kralj ili kraljica ne znači okupirati poziciju utjecaja moći na materijalnoj razini. Koliko followera imam, koliko obožavatelja imam, koliko ljudi je lajkalo moju uskršnju trpezu. Koliko ljudi je lajkalo moju novu haljinu. Koja ispraznost. Koji besmisao.
Ali mi mislimo, wow, koji kralj, koja kraljica. Ne, kralj ili kraljica je osoba koja razvije odlike poniznosti, zahvalnosti, strpljivosti, tolerancije. Osoba koja je puna poštovanja prema svakom živom biću, a nikad ne zahtjeva i ne traži poštovanja za sebe. Osoba koja je poniznija od slamke na cesti. Slamka, kad stanete na nju, ona ne protestira. Ona je zgažena i ostane tako. Osoba koja je tolerantnija od drveta. Drvo tolerira hladnoću, kišu, sunce. Tolerira da razbarimo inicijale u njega. Tolerira da životinje mokre po njemu. I na kraju tolerira da ga ljudi ispile i polože. To je ta analogija koju daje Čajtanja Mahaprabhu je ona zastrašujuća za uvjetovano živo biće, ali je kada kontempliramo, kada promišljamo i meditiramo na značenje tih uputa, onda možemo razumjeti da te kvalitete snošljiv i u tuzi, u boli, u sreći, u radosti, u slavi i sramoti, postojan, jednostavan, vješt, zadovoljan, radostan. To su kvalitete koje možemo ostvariti kroz njegovanje kulture nesebičnosti. I to je definitivno samo iscijeljujuće i iscijeljujuće globalno. Na ovom svijetu prvim duhom. Da. Ok, tu bi stao. Ako možda ima neko pitanje ili komentar. Idemo s parolama. Živjelo nesebične sluge. Nesebični sluge cijelog svijeta, ujedinite se. Koje još parole možemo? Mislim, te aspiracije postoje u nama, ali nažalost, kad čovjek ne zna metodu kako, kako dostići te aspiracije, onda možemo biti obeshrabreni. Ali na sreću postoje vrlo metodički objašnjeni procesi duhovne prakse koji nas mogu vrlo lako i brzo dovesti do toga. Prvi aspekt te metodologije ili metodike je usvajanje duhovnog znanja slušanjem ovakvih informacija od osoba koje svoj život posvećuju takvom djelovanju. Jer to je izuzetno važno. Pričati o duhovnosti koju ne živimo nema baš previše. To je jedna stvar. Druga stvar je redovno se izlagati duhovnom utjecaju kroz druženje s Bogom, kroz mantra meditaciju, kroz slušanje Božje riječi u formi Bhagavad Gita, Bhagavad Purane i drugih duhovnih spisa koji postoje na ovom planetu, bilo kojoj tradiciji. Slijeđenje stopa ili primjera prethodnih svetih ljudi koji su živjeli. Stoga Krišna često kaže Arjuni, veliki kralji u prošlosti su dostigli samospoznaje slijedeći ovaj put. Kako bi mu pokazao, vidiš, i oni su slijedili put, nije da je to sad nešto samo za tebe, ono, teško, neostvarivo. Druženje sa osobama koje žive kulturu nesebičnosti, sve to spada u metodologiju primjene duhovnog znanja. Organiziranje života na način da naše djelatnosti budu što više u satvi, u vrlini. To znači reguliranje navika, jedenja, spavanja, branja i razmnožavanja u guni vrline. Sve to pomaže da kultura nesebičnosti postane prirodna. U konačnici to je naša prava priroda. To je naša stvarna priroda. Mi svi jesmo sluge zapravo. Mi svi služimo. U konačnici služimo vlastiti um i osjetila.
I to nam je prihvatljivo jer se identificiramo sa umom i s funkcijama uma, misli, osjećaj i želje. Služimo vlastite osjećaje, vlastite želje, ali to nismo stvarno mi. Stoga, kada služimo svoj najbolji interes djelujući kao sluga Boga, a to znači da upoznajemo Boga slušajući o njemu i slušajući njegove riječi, onda to postaje prirodan proces. Skroz prirodan proces. Ok. Pogledat ću da li ima neko pitanje. Zdenko, hajbo. Puno je kontradiktornosti kod čovjeka inače, možda zbog polariteta. Na primjer, postoji impersonalnost u odnosu na Boga, a opet vezano za tijelo, identitet, i druga promatra kao identitete. Ovu zadnju poantu ne razumijem, Ana Marija. Što znači i druge promatra kao identitete? Kroz identitete. Pokušat ću odgovoriti u kontekstu onog što razumijem. Kontradiktornosti nastaju zbog prvog aspekta neznanja, to je neznanje o tome tko smo mi. I stoga, nerijetko služeći kao misionar bi sreo ljude koji bi rekli, oj, u tim knjigama uvijek isto, nismo ovo tijelo, nismo ovo tijelo. A to je početak zapravo. Spoznati tko jesmo. Dakle, ja sam duhovno biće, a što je duhovno biće? Dijelić Boga, znači vječni sluga Boga. Najprirodnije stanje postojanja je djelovati u raspoloženju služenja Boga. Promatrajmo koliko služimo sami sebe. Dakle, služimo svoje želje, svoje osjećaje, služimo svoje tjelesne potrebe, glad, žeđ, potrebu za spavanjem, potrebu za higijenom, potrebu za ukrašavanjem tijela. Dakle, stalno smo involvirani u proces služenja. Konstantno. Ali bojkotiramo služenje Boga. E ne, neću služiti nikog. Ali služimo stalno. I čim prije osvijestimo da smo duhovno biće, a to znači da razumijevanje da smo djelić Boga i da je najprirodnije stanje postojanja da djelujemo za zadovoljstvo Boga. I to nije tako teško. Dakle, hranu koju morate jesti da bi održali dušu i tijelo zajedno, možete pripremati i konzumirati na način ja uživatelj i kontrolor i na način ja sluga. Dragi gospodine, hvala ti za ovu mrkvu, za ovu cvjetaču, za ovo brašno koje nastaje iz pšenice ili kukuruza ili raži ili heljde ili koje god hoćete žitarice. Hvala ti za to. Ovo ti osiguravaš. Ti si dao sjeme za te biljke. Ti si sjeme postoje na sve što postoji. Ti si dao sunce i mjesec koji stvaraju kišu, vodu. Ti si stvorio ovu mahatatvu, tlo, plodno, zemlja, voda, vatra, zrak, eter. Sve su to tvoji elementi i s tog mistično raste hrana. I ta hrana je tvoja fascinantna kreacija, divota tvoje kreacije. I hvala ti za to. Skuhat ću ovu hranu, ove namirnice, kao prekrasnu ponudu ljubavi i zahvalnosti tebi. I onda to pojedete i to je služenje. To je služenje. Dakle, Krišna kaže, ponudi mi s ljubavlju list, plod, vodu, što god imaš. Ponudi mi s ljubavlju, prihvatit ću to. Konzumiraš li, bez da mi ponudiš, nažalost nosiš posljedice, karmičke posljedice eksploatacije. I u tom smislu opiranje stavu služenja, opiranje djelovanju u raspoloženju služenja je Boga, je zapravo skroz neinteligentno. U konačnici je na vlastitu štetu. Znači, mi smo ti koji gubimo. Bog ništa ne gubi, ali mi gubimo. Mi gubimo mogućnost. I ostajemo, nažalost, u ciklusu pokušaja, pogreške, da ostvarimo sreću, a nažalost na kraju uvijek ostanemo uskraćeni za iskustvo sreće, trajno iskustvo sreće. I manje više smo zapravo konzumenti frustracije, boli, tuge itd. itd. Tako da kontradiktornost nastaje zbog tog
čim propustimo razumjeti koji je naš stvarni identitet, automatski smo u situaciji kontradiktornosti. Da služimo vlastiti um, želje i tako dalje, a ne dobivamo rezultat stvarnog služenja. To je nažalost kontradiktornost s kojom se susrećemo. Nadam se da je to zadovoljavajući odgovor na tvoje pitanje. Hvala tebi, Anja, što nas slušaš. Biba, hvala. Ok, nadam se da sam odgovorio. Neko od vas nešto želi još reći? Ok, s obzirom da ste vi nesebično služili slušajući, ja ću vas malo služiti tako da vas počastim s večerom prasadavom koji smo skuhali za zadovoljstvo Svevišnje Božanske osobe. Puno hvala i do slušanja sutra. Diskutiramo 8. poglavlje Molitve kraljice Kunti. Prvo pjevanje, 8. poglavlje, prvo pjevanje Bhagavad Purane. 8. poglavlje, 3. dio. Srdačan pozdrav.